I ove godine općina Banović je obradovala i prvačiće novčanim poklon bonovima u vrijednosti od 130 konvertibilnih maraka. Poklon bonove đacima prvacima uručuje općinski načelnik, a kao dar općine za sretan početak njihovog obrazovnog procesa. Zadovoljstvo je obići danas nekoliko škola, sutra ćemo napraviti još ostatak, počastiti tu djecu, evo da na početku školske godine znamo koliki je težak teret početak škole za sve roditelje. Zaista su to velike izdvajanja, posebno evo prvačića koji prvi puta i dolazi, roditelji se sa nekim novim iskustvima susreću, povećali smo vrijednost za 30%. Ono što smo uradili jeste da nismo razdvajali, gore imamo u Brezovači djecu koja i ne pripadaju našoj općini, ali smo i njima dodijelili poklone, tako da zadovoljstvo je obit. Nažalost, žalosti činjenica da je svake godine manji broj upisane djece. Novčani poklon bonove općine Banovići dobila su 173 prvačića, od čega je 7 iz Zavidovića, koji pohađaju područnu školu Ribnica. Čestitam svim prvačićima početak, svoj djeci početak školske godine, naravno čestitke ide posebno nastavnom osoblju, nastavnom kadru i direktorima koji evo imaju svake godine nove izazove, prevazilaze i ono što jeste, mi moramo da znamo da ta djeca predstavljaju jedinu našu budućnost, jer nema bez njih nama budućnosti, a učitelji predstavljaju da nas upute kakav će ovaj svijet biti. Mi moramo da pomognemo učitelje, nastavnike, da ih ohrabrimo, da im pomognemo da oni prenesu svoja znanja, jer to znanje će sutra upravljati i ovom općinom i ovom planetom. Za poklon bonove banovićkim prvačićima iz budžeta općine Banovići u ovoj godini izdvojeno je oko 22.500 maraka. U pitanju je ustaljena praksa koja se realizuje svake godine kao mali znak pažnje i podrške roditeljima kod pripreme djece za polazak u školu.